Dragi moji gledatelji, danas ćete biti oduševljeni. Dati ću vam jedan specijalan recept za praktično najzdraviji kruh na svijetu. Ja osobno obećavam da će ovo biti najbolji kruh koji ćete ikada praviti u vašem životu. I ako ga se ispraksirate i radite na ove načine koje vam budem vam rekao, biti ćete oduševljeni i ne samo konzumirajući zdravog kruha, nego ćete značajno poboljšati vaše zdravlje. Pratite današnju emisiju, receptura će vam biti tu, kako se pravi, ovo će biti fenomen. I jednom kada naučite kako se ovo pravi, vi to možete mjesečno 1-2 puta napraviti i imati praktično za cijeli mjesec ovaj fenomenalni kruh. On se dijeli u dva karakteristične faze kako se pravi. Imamo faze koje se nazivaju suhi sastojci, dakle suhe sastojke promiješamo u jednu dozu, i one mokre sastojke biti će u jednoj posebnoj verziji koju ćemo praviti. Na kasnije to sve sjedinimo i pravimo mješavinu u kojim pravimo kruh. I samo lijepo saslušajte. Sastojci za najzdraviji kruh na svijetu su vam sljedeći: jedna šalica sjemenki suncokreta, pola šalice sjemenki lana, pola šalice lješnjaka ili badema, 1,5 šalica zobenih pahuljica, 2 velike žličice čija sjemenki, 4 velike žličice psilium ljuskica, 1 mala žličica morske soli ili himalajske soli. To su nam suhi sastojci. Mokri ili tekući sastojci su 1 velika žličica meda, 3 velike žlice organskog kokosovog ulja i 1,5 šalice tople vode. Ajde lijepo mi saslušajte, moji dragi gledatelji. Dakle, imamo suhe, imamo mokre sastojke. Šta da vam kažem? Ovo mi je recimo za jedan kruh. Posebno napravite ove suhe sastojke koje sam napravio i posebno mokre i onda ih kasnije sjedinite. Kako ih sjedinite? Možete sa mikserom, ukoliko imate onu mašinu koja pravi samo mješavinu kruha, možete super isto tako. Međutim, veliki broj vas može to i ručno raditi. Dakle, mijesite dovoljno dugo dok ne napravite krasnu jednu štrucu. Unutra su vam izvanredno zdravi i bitni sastojci koji mogu značajno poboljšati vaše zdravlje. I kada pravite ovu vrstu kruha, možemo reći da sve sastojke dobro sjedinite dok ne dobijete tijesto koje postaje glatko, i ponekad ako trebate možete dodati 1 do 2 male žličice vode ako je tijesto recimo pregusto. Rekli smo da ste sad napravili tu smjesu za sami kruh. Obavezno, dakle, ostavit ćete u jednoj posudi minimalno 3 sata neka ostoji. Dakle, stavite, prekrijte posudu sa folijom i sa krpom i minimalno 3 sata neka ostoji. Ukoliko imate opciju, još bolja verzija da napravite ovakvu mješavinu, recimo predvečer ili kasno navečer, i onda ostavite preko noći, neka cijela smjesa se polako sažme u nešto što će biti fenomenalno. Nakon toga, recimo minimalno 3 sata ili preko noći, uzmite ponovo mješavinu, oblikujete samu štrucu za kruh i postavit ćete u kalup za pečenje. Kalup za pečenje može biti standardni, može biti onaj silikonski što je recimo često jednostavno za korištenje. Stavite unutra mješavinu kruha i stavite u pećnicu. Dakle, pećnicu zagrijte na 180 stupnjeva prije nego što ste počeli peći kruh. Kako bi ga trebali peći? Ovo je jedna onako super jednostavna verzija. Stavite kruh unutra i pecite 20 minuta. Nakon 20 minuta izvadite kruh, izvadite iz kalupa i okrenite kruh i ponovo vratite u pećnicu, ali na naopaku verziju. Dakle, mijenjamo poziciju kruha 20 minuta sa jedne strane i 20 minuta sa druge strane. I nakon svega toga izvadite kruh, ostavite ga sa strane, neka se lijepo ohladi. Kruh vam može ovakav stajati bez problema do 4 do 5 dana. Ovo je tako fenomenalan kruh. Ukoliko ne želite da vam stoji 4 do 5 dana na jednom mjestu, možete ga lijepo izrezati i staviti ga u duboko zamrzavanje i sutra dan kada hoćete konzumirati, samo ga ostavite neka se ostavi. Dakle, ovo je praktično najzdraviji kruh na svijetu.